Dobrodošli u Game Perspectives. Pogledajte kako Contra 3 The Alien Wars izgleda iz naše perspektive. Ovo je naša retro recenzija, pa provjerimo isplati li se ovaj naslov i danas zaigrati. Vraćamo se u 1992. godinu pogledati treći nastavak Contra serijala pod imenom Contra The Alien Wars. To je serijal 2D run and gun igara koja je poznata po svojoj frustrirajućoj težini, napetoj glazbi te zadovoljavajućim nadograđivanjem oružja. Igru je kreirao Konami koji je mnogima već poznat po velikim hitovima kao što su Silent Hill, Metal Gear Solid, Castlevania te mnogim drugim. Ovo je važan naslov u franšizi zbog njegovog prvog pojavljivanja na novoj SNES platformi sa kojom su maknute grafičke limitacije prošlog nastavka. Također je u igru uvedena dodatna razina akcije i težine što je dodatno razveselilo hardcore fanove franšize. Poznate šifre koja je omogućavala ekstra 30 života da pruži barem neku mogućnost prelaska prvog i drugog dijela ovog puta nema, što znači da su developeri odlučili da se igra prelazi na staromodan način koji zahtjeva jako puno uloženog vremena vježbajući svoje reflekse i proučavajući level dizajn za što uspješniji prelazak staze. Iako sada u opcijama ima za odabrati između 3 razine težine te odabrati do 7 života, sa sigurnošću možemo reći da je ovaj nastavak najteži u cijeloj franšizi. Osim radi izazova, developeri su omogućili dobar alternate ending priče jedino pri prelasku na hard težini. Najveći nedostatak igre jest broj levela koje sadrži. Sveukupno 6 staza zvuči apsurdno malo čak i za današnje loše standarde igara, ali uz navedenu težinu i broj sati potreban za prelaske igre može biti podosta velik. Također na drugom i petom levelu je uvedena nova perspektiva igranja koja zahtjeva dosta privikavanja zbog nezgodnih kontrola lika. Za razliku od prošlih nastavaka, sada je omogućeno nošenje dvaju oružja u isto vrijeme. Uz to je omogućeno korištenje bombe koja uništi sve neprijatelje na ekranu u trenutku eksplozije. Co-op mogućnost za dvaju igrača je još uvijek tu. Lijepo od developera što su omogućili igračima da mogu zajedno prelaziti igru, ali gledajući sam tip igre, funkcionalnost te izvedenost co-op igranje ima svojih teških limitacija. Veoma je zbunjujuće igrati u dvoje na istom ekranu, pogotovo pri ovako kaotičnoj igri. Također niste ovisni jedno o drugom, što ovu funkciju na kraju zapravo čini suvišnom, jer realno gledajući co-op s prijateljima će uvijek biti zabavan u bilo kojoj igri, ali da bude funkcionalan mora ispunjavati određena gameplay pravila surađivanja. Glazba je uspješno ukomponirana u igru i podiže akcijsku atmosferu kroz cijelu igru, dok sound design nekih oružja zvuči dosta ponižavajuće. Priča u igri postoji, ali je kao i u mnogim igrama u to vrijeme nebitna. Za one koje zanima, u originalnoj japanskoj verziji vrijeme radnje je 2636. godina i borite se protiv vanzemaljaca koji su već napravili invazije kroz prošla dva nastavka. U ostalim verzijama igre zamijenjeni su glavni likovi sa njihovim potomcima pod imenom Jimbo and Sully. Što na kraju reći o Contri 3? Ona nije za igrače koje vole casual shootere, već je za one koji su nezadovoljni današnjim standardom sve lakših igara. Ona je za one koji žele uvesti veliku količinu sati, vježbanja i strpljenja u igru da dožive onaj osjećaj zadovoljstva pobjede nad igrom koju nije puno ljudi prešlo do kraja. Ako se vidite u toj skupini ljudi i niste još zaigrali ovaj naslov, savjetujemo da probate i doživite igru koja je u svoje vrijeme dobila univerzalno odlične ocjene. Igra ima svojih mana, ali nisu dovoljno velike da vas mogu zaustaviti da se zabavite pri igranju ovog naslova. Ovo je bio naš Game Perspective. Do idućeg videa pratite nas na webu, a like i subscribe dobro dođe. Sada želimo čuti vašu perspektivu u komentarima ispod videa.